Mi smo poslali ustavnu tužbu na uredbu Dobro. koju je Ustavni sud uvažio i mm -hmm. Vlada je donijela novu uredbu da. sadržajno uh, identična onoj prethodnoj uh, i mi smo sada pokrenuli novu ustavnu tužbu protiv pripajanja, a vezano je uh, da se točka 4 kod je definira da je uh, VARKOM ima uslužno područje i na području grada Ivanca mm -hmm. odnosno da se ide u preuzimanje Ivkom voda od strane Varkoma, upravo na način jer Varkom presudom Visokog trgovačkog suda i dalje je ugovorna strana i za zbrinjavanje bala jednako tako i tekućeg otpada. Znači, mm -hmm. po zakonu o vodnim uslugama Varkom se ne smije baviti zbrinjavanjem, odnosno gospodarenjem otpadom, a on to sada čini.